predstavio tu skupinu koja je bila sporna kao da je to skupina HDZ-ova, dakle da je tu na stranačkom pitanju, da je nastavio vrijeđanjima kako se možemo sastaviti po stanovima, da je to sekta i slično dalje, dakle izvrdao je pitanje. Znamo s kakvim tipom politike imamo u poslu. Dakle, mi smo organizirali prije više mjeseci jedan kvalitetan okrugli stol u Saboru sa vrhuncima struke, tu su bili i pravnici i politolozi, stručnjaci za izborne sustave i vi imate nekakve vrijednosti koje bi ideala, nema idealnog izbornog sustava, ali onaj koji se približava idealu koji bi trebao zadovoljiti. Dakle, da bude pravičan, da bude reprezentativan i podijelovno uvažavanja raznolikosti Hrvatske. Međutim, na kraju, to je ono što kaže struka, odlučit će politika. Odlučit će prosta većina vladajućih i oni će napraviti izborni sustav onako kako odgovara njima. Međutim, ono što je dobra vijest je da ni oni sami ne znaju što im odgovara. A zabavno je da u bliskoj hrvatskoj političkoj prošlosti smo imali dva slučajeva kad se krojio izborni zakon od strane tada jednih vladajućih koji su mislili da im takav sustav će ići u prilog, a na kraju su ga iskoristili neki drugi. To je kao da radite šivat, krojite šivat od dijelo po sebi, a na kraju ga ponese netko drugi. Tako je Savez komunista Hrvatske koji se transformirao u SDP pred izbore 90. Smiko Sokol je za njih krojio izborni sustav jer su mislili da će oni dobiti relativnu većinu. Na kraju je HDZ sa, čini mi se, 42% dobio preko 60% mjesta u Saboru. Slično je bilo i sa promjenama izbornog zakona 90. Nisu ostali na vlasti ti koji su ga tada krojili, nego se promijenila vlast. Tako da ni oni sami ne znaju što učiniti. Sklon sam onda vjerovati tome da će korekcije biti minimalne, a to znači da će zadovoljiti ustavne okvire. Mi smo imali de facto neustavne izbore prošle godine.